Naša Ivana Brkić-Tomljenović razgovarala je s predsjednikom vlade večeras nakon što se vratio iz Rima. Govorio je o Rimskoj deklaraciji, Agrokoru, ali i poslao znakovitu poruku Zlatku Hasanbegoviću. Ovaj dokument je samo marginalno spomenuo referencu na taj takozvani koncept više brzinske Europe. Što to znači za Hrvatsku? Kako će biti pozicija? Pa dakle, tu moramo demistificirati. Više brzinska Europa postoji već godina. Ta rasprava je prigodom zadnjih 30 godina bila stalno na dnevnom redu. Dakle, imate članice koje su u eurozoni, članice koje su u Schengenu, različite oblike pojačane suradnje. Ono što je za nas bilo važno, a to su uvažile velike države članice, da se koncept pojačane suradnje, dakle tješnje suradnje u nekoj od domena, može nastaviti na način da bude uključiv. I mislim da smo s time dali svima šansu, tko želi u pojedinim aspektima nadležnosti Europske unije ići dalje, može. I otvorena su vrata za sve one koji se tome žele priključiti. Mislim da s te strane možemo biti izrazito zadovoljni, kao i s činjenicom da je daljni put proširenja Europske unije također spomenut, dakle vrata za nove članice, a posebno za naše susjedne zemlje, su otvorena, naravno, s ciljem da prije toga ispune odgovarajući kriterije, čemu ćemo mi kao Hrvatska svesrdno pomoći, osobito Bosni i Hercegovini i Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Kad se vratimo na domaća tema, ima veze i sa Europom. Je li u skladu s europskim pravilima i hrvatskim ustavom ovaj zakon kojeg pripremate o Agrokoru? Dakle, prije svega želim ponoviti da se vlada, kada je riječ o trenutnim okolnostima vezanim za Agrokor, ponaša izrazito odgovorno i u komunikacijskom smislu i u radnom smislu, u procesu konzultacija koji vodimo. Ono što želimo da kompanija osigura likvidnost, da krene u projekti, plan restrukturiranja, te u konačnici održivost poslovanja. Na temelju iskustava drugih zemalja, kada je riječ o ovakvim situacijama, kad imate jednu značajnu veliku kompaniju čije je poslovanje važno za ukupni sistemske posljedice na gospodarstvo i na financijski sustav, onda želimo napraviti jedan plan, a to je odgovarajući zakonodavni institucionalni okvir kojim bi nam omogućio prije svega da zaštitimo interese države, ali i interese zaposlenika, interese dobavljača, vjerovnika, pa i same kompanije. Sve što radimo bit će u cijelosti i u skladu sa Ustavom. Svi oni koji u svom aktivizmu kane podržavati kandidate koji nisu iz HDZ-a ili se javno za njih zalagati, to ne mogu raditi. HDZ je odgovorna stranka. Što ćete onda napraviti sa Hasanbegovićem? Biće posljedice za sve one koji javno budu podržavali sve one koji nisu kandidati HDZ-a. Ja očekujem od kandidata Hrvatske demokratske zajednice da imaju podršku svih naših članova, naših županijskih gradskih organizacija i pri tome ćemo voditi računa kako će se pojedini naši članovi ponašati. Posljedice, kad govorimo o Hasanbegoviću, je li moguće isključenje iz stranke? Ako neko kani na izborima podržavati opcije koje nisu HDZ, sretan mu put, otvorena su mu vrata. Hvala lijepo. Hvala vama.